Topla voda tek je san brojnih učenika u školama diljem Hrvatske. Da, postoje škole koje nemaju toplu vodu. Nedavno je zagorski župan obećao toplu vodu u svim tamošnjim školama. Naime, u Krapinsko-zagorskoj županiji 4 škole nemaju toplu vodu, odnosno 13 područnih je nema u nekom od prostora. U našoj anketi na Instagramu 393 osobe rekle su nam da nemaju ili nisu imale toplu vodu u školi. Stoga smo pitali učenike. Imaju bojlere, ali kroz moje školovanje tamo nikad nije bilo tople vode. Kad je vani zima, dođeš se malo zgrijati ruke pod vodu ili kad želiš nešto oprati, kad hladna voda ponekad i više nego što je hladno vani. U osnovnoj školi o toaletima smo imali namještene vrtne česme, ali doslovno one s crvenim ručkicama koje se samo povuku u stranu, te nismo imali pristup toploj vodi. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo rekli su nam kako UNICEF navodi da je za pranje ruku moguće koristiti vodu bilo koje temperature. Kažu da hladna voda kod pranja ruku ne može naštetiti zdravlju djece. Ipak objašnjavaju da to može uzrokovati osjećaj nelagode, posebice u hladnim mjesecima. Naglašavaju da osnivači škola, dakle općine, gradovi i županije, moraju učenicima osigurati primjerene uvjete za školovanje, uključujući i one za pranje ruku.